Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Vikend je, idemo slobodnim stilom. Imamo pitanje i odgovore i danas ćemo razgovarati o tomu kako uspostaviti i kako biti imati ili povratiti autoritet u odnosu sa narcisom. Prije toga svakako vas pozivam Pretplatite se na moj kanal, uključite obavijesti. Također vas molim, odslušajte reklame do kraja i hvala vam za to. Znači imamo pitanje i on idemo i kaže muzika Belić. Draga Ognjena, na koji način možemo povratiti urušeni autoritet u odnosu s narcisom? Imam utisak da se zbog naše velike tolerancije i ljubavi prema njima naš autoritet veštački ruši. Onog trenutka kada im pokažemo da ih bezuslovno volimo, kao da počinju danas manje poštuju, pa čak i mrze, iako dobro znaju da su naše moralne, duhovne i intelektualne sposobnosti daleko ispred njihovih. Bar me, je moje iskustvo tako pokazalo jako mi je bitno da nastavim odnos s mojim manipulatorima jer smo iz više razloga povezani a potrebno je da iznova postavim granice i autoritet da li je to uopšte moguće veliki pozdrav i hvala unaprijed e pa hvala muzika belić na u biti dobrom pitanju i jako lijepo artikuliranom pitanju e, Šta, zapravo šta je ovdje problem? Ovdje je, znači ovdje je problem i to su jako česte e, situacije da, da zapravo nismo u poziciji e, otići znači no kontakt sa narcisom ili bilo, bilo kim iz klastera via Iz bilo kog razloga e, jako često mislim, ovakvih situacija bude jako, jako puno. E, Šta znači? I sad u jednom trenutku jako interesantno a, muzika Belić kaže da se zbog naše velike tolerancije i ljubavi prema njima naš autoritet veštački ruši. E, ovako, e, ja bi tu zapravo htjela naglasiti jednu stvar. E, ljubav je jedno, a popustljivost je drugo. Znači, e, e, mi možemo nekoga voljeti, i kada imamo jako, jako čvrste granice. Znači, čvrste granice ne znače da vi nekog ne volite, da pa U odnosima s djecom, znači kada vi odgajate djecu, u biti šta ih više volite imat ćete čvršće granice, jer čvrstim granicama vi u biti oblikujete osobu na ispravan način. Znači, Šta mi postižemo, znači, šta mi postižemo popustljivošću, odnosno odsustvom čvrstih granica? Mi zapravo, poruka popustljivosti jest sa mnom se može pregovarati. U pozadini toga, znači, u pozadini toga uvijek postoji mogućnost korupcije. Znači, koruptivna osoba će i te kako iskoristiti ovu poziciju. E, tako da, kako vratiti autoritet? Ovako, e, moj savjet naravno bi bio nemojte uopće ni gubiti autoritet. Znači, imajte taj autoritet na način da jednostavno imate čvrste granice ako taj autoritet ne postoji, ako vi vidite da vas ta osoba jednostavno redovito manipulira i redovito narodski rečeno okrene vodu na svoj mlin, jednostavno postavite granice i budite u tomu ustrajni i beskompromisni. Ono što je ovdje bitno jeste da takvim postupanjem vi zapravo mijenjate postavljenu dinamiku odnosa i samim tim e, to nije jednostavan postupak zato što e, šta će se dogoditi pazite ako je osoba naučena da i to naučena iz dugogodišnjeg iskustva da može s vama i ovako i onako fakat ono da vas može vrtiti lijevo i desno e, kada vi prekinete tu dinamiku, ta osoba će se naljutiti. Ako govorimo o osobama iz B tu možete očekivati već standardne izljeve bijesa, već standardne neke oblike kažnjavanja znači od strane tih ljudi, znači silent treatment, možete očekivati da će vas ocrnjivati i slično. Odjednom ćete vi biti krivi za sve, a u naravi jedini vaš krimen jest u tomu što branite sebe i zauzimate se za sebe. Tako da... E, zašto to spominjem? Zato što su to onda situacije u kojima ćete vi zasigurno e, doći u napast, e, vratiti se prvotnoj dinamici odnosa, odnosno popustiti svoje granice. E sad, ne znam što bi vam rekla, to su vaše bitke, znači vi birajte svoje bitke, ali jedini način ako uopće postoji jeste znači držati čvrste granice i ne popuštati tim ljudima. Pazite. E, ako mi govorimo općenito o autoritetu, ja ovako ja ne mislim da e, iko ima autoritet nad osobama iz i stvarno, jer pazite, osoba iz klaster bija uvijek smatra sebe iznad svih i iznad svega. I slijedno iz tog stava proizlazi da osoba iz klaster bija u naravi će uvijek birati odnose sa ljudima koji nemaju čvrste granice. Zato što sa tim ljudima oni mogu prakticirati taj stav a da prođu nekažnjeno nekažnjeno u ovom smislu, znači u ovom kontekstu nekažnjeno znači da jednostavno mogu provoditi takvo ponašanje bez da imaju u biti neki vid posljedica. Šta to u praksi znači? Postavljanjem granica nije nužno da ćete vi uspostaviti autoritet, ali na neki način ćete udaljiti te ljude od sebe i samim tim ćete vi u biti, onako, život će vam postati mirniji i jednostavniji. I vjerojatno će ti, ti, ti narsisi u vašem životu na neki način paziti da se ne konfrontiraju s vama i nekako će se držati po strani. I držim da to uopće nije loš ishod za vas. Tako da, jednostavno, držite svoje, narcisi će držati svoje, ali ćete biti na nekoj, ajmo reći, pristojnoj udaljenosti. E, pazite, tu je po meni ključno ustrajnost. Znači, vi možete držati čvrste granice bez da to činite nasilno ili agresivno, ali jednostavno budite nepopusljivi i držite znači jednom zauzeti stav. I e, tu je samo pitanje ko će izdržati duže. To vam je kao ono, kao ono znate u pregovorima, znate onu staru mudrost, kaže ko dobija pregovore. Pregovore u biti dobija osoba koja može, koja izdrži duže šutjeti. I Znači, u ovoj situaciji mislim da se može upotrijebiti ista ta mudrost. Znači, ko tu dobiva znači, u ovim vidovima e, interakcije? Osoba koja je jednostavno ustrajnija u održavanju svojih granica. I, znate, e, to što će se narcis zbog toga naljutiti... E, ne, nemojte da vas to... Ne, znam da ono, ne dajte se smesti. Ja imam jednu jako, jako dragu prijateljicu. Ona je jednom, mislim, ona je jednom rekla jednu genijalnu, genijalna izjava. Njezina je bila, nešto smo pričali o jednoj osobi. Ona kaže kao, i ja, kao, kao, kao ljuta je na mene. I ja kažem joj, kao po šta se kao to te ne sekira, a ona ovako dva ne ljuti. Kaže, ma kako se ne ljutila, tako će se i odljutiti. Tako da, imajte taj stav. Znači, i ti neki narcisi, kada vi malo promijenite vaše ponašanje, će se ne ljutiti. Ali kako su se ne ljutili, tako će se i odljutiti. Znači, u kontekstu narcisa to će uvijek biti e, oportunistički motivirano. Međutim, uvijek kada smo, znači, unutar klaster bija, moje pitanje je uvijek koliko je vama to u naravi bitno. Znači, ono što po meni e, vama treba biti bitno jest da ste nekako na miru i da vas sve to ne dira previše. A iz iskustva ću vam reći što čvršće vi držite granice, vi ćete više biti na miru. Znači, ne popuštajte jednostavno ono baš ne ono, budite malo tvrdoglavi nema veze budite tvrdoglavi znači ali u svoju korist budite tvrdoglavi za sebe I, jer na taj način ćete u biti izgraditi život kakav želite a to je ono što vam ja želim da, da, da živite život kakav želite hvala vam na ovom razgovoru ako, ako imate komentara neka iskustva za podijeliti ostavite ih u komentarima ako želite raditi sa mnom, svakako mi se javite na mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!